Dobro večer i dobrodošli u večerašnju emisiju Zatvoreno. Večeras ćemo vam predstaviti predsjedničke kandidate. Prvi kandidat je Jaca. Zatim Rico, predsjednik Vlade. Onda Mačak u čizmama. Zatim je Vuco. Utemeljite je sigurna kuća u Splitu. I posljednja je Vara. Dragi naši kandidati, kako biste vi poboljšali stanje u Republici? Moram pitati. Ja želim srušiti crkvu Svetog Donata i sagraditi još stara. Ja planiram 50.000 novih mjesta, otpustiti sve majke da imaju vremena odgajati djecu. Gej, nije okej. Šutnja je zla. Slara. Naša večerašnja gosća je Nina. Sada je vrijeme za pitanja iz publike. Ajmo, mladi novinar. Moje pitanje je za gospodina Rica. Trenutno u firmi imate zapisnost 400 rođaka. Kako to objašnjavate? Kako možeš početi tako bezobrazno i sramotno? Šta ti hoćeš? Naravno, neko mora biti šef. Ti ovdje više nećeš ući.
Ko svoju nogu. Ma sve ti ne Svima! zapamti stvari. Svima! Svako Meni je već dosta svega. Ja idem na janjetinu. Nisi pobjedila sa bojem? Jesam. Nisi? Ja jesam. Ma nisi? Ne, dosta voliš. Sranje.